katastrofa, ne nosim nadal. Ljudi dobri, radite. Hoćemo li mi otići, bog sve na, hoćemo mi otići tamo, ja znam sve na pamet, ne znam po vašim oznakama, ali... Da, nebitno su oznake, bitno je hodogram aktivnosti naših danjih. 17. 17, pa da. Pa jo, iako oni migriraju. Hvala Mario, nije žurba. Bravo, bravo. Na prijedlog, na prijedlog našeg potpredsjednika vlade smo aktivirali našu najjaču službu, to nam je DIP CZ Rijeka, koji imaju ovu opremu koju možemo detektirati, snimiti i evidentirati ono što nismo mogli u prethodnim istraživanjima, da bi donijeli konačne zaključke. To će trajati još nekakvih desetak dana, gdje ćemo poduzimati dodatne aktivnosti i ona će biti sama za sebe izdvojena i za nju ćemo predložiti načine sanacije. U ovoj podmakloj fazi, u završnoj fazi, kroz nekoliko dana, kao što sam naveo malo prije, ćemo donijeti nekakve konačne zaključke, prijedloge. Evo, jučer je bio vrlo svjež jedan sastanak koji je vezan baš u struku, da donesemo zaključke, gledamo da li se što događa u ovome podmaklome periodu. Proklopit ćemo se podacima koje smo imali od sada i donijet ćemo vrlo brzo, što znači kroz 10 dana zaključke. Što... Pratimo ove tamo koje su vezane za neposredne blizine izvora. Naravno, u biti zbog nas. Svima je osigurana i svi korisnici imaju. Službe Hrvatski zavod za javno zdravstvo, kontrola kvalitete vode. Da ovdje vidimo te fenomene, kako će se ta boja i gdje će se pojavljiva, da možemo prepoznati i napraviti neku 3D aplikaciju, da vidimo koliki je rizik njihovog mogućeg širenja, spajanja. Mislim da je ovo, sad konačno zatvaranje, odnosno angažiranje svih naših raspoloživih stručnih i znanstvene i operativne.